pozdrav rodnom kraju. Pozdrav rodnom kraju. Svoj doprinos dali su i članovi kulturno-umjetničkog društva Sevdah iz Minhena. Smajo Topić je voditelj kulturno-umjetničkog društva. Evo, Smajo, ćeš nam predstaviti ove dvije dame. Vrlo rado. Pozdravljam prvo sav narod koji će ovo slušati. Sa desne strane moje je moja predsjednica, naša predsjednica KUD Sevdaha, Mirela Ređaković. A sa lijeve strane naša trener, koreograf Fikret Režepović, to je mama od Mirela. Pet mjeseci djeluje KUD Sevdah. Do sada puno učinjeno u malo vremena. Jeste. Mi smo ponosni na to. Naš je cilj bio da povežemo bošnjačku kulturu iz Bosne i Sandžaka. Vjerujem da smo uspjeli nakon pet mjeseci sa punim elanom, sa punim radom nastavljat ćemo taj rad. Iz tog razloga smo za pet mjeseci, iako smo u augustu mjesecu svi na godišnje bili u našom Bosni, u našom Sandžaku, uspjeli smo 50 članova privući, to jest ubijediti da ćemo poštenim radom uspjeti dalje. Je li bilo nekih veće nastupa? Jeste, imali smo nastup isto ovdje, isto u ovoj sali sa gospodinom Uzeirom Arslanović smo surađivali smo i u budućnosti vrlo rado surađivati. Sala je bila do zadnjeg mjesta puna. Minijski narod želimo zadovoljiti i vjerujem da smo uspjeli i večeras puno. Kako se koreografije biraju? Večeras smo imali priliku vidjeti nekoliko njih, tačnije tri, čini mi se. Kako birate koreografiju? Ono što mi se sviđa. Vidjeli smo, recimo, bila je šota albanska i vidjeli smo trokorak. Malo pitam i ništa, oni hoće da igraju, pa kad oni odaberu. Ko tak muziku, ja onda po tome pravim koreografiju. Kako je ta naša tradicija, tradicija prostora i Sandžaka i Bosne i Hercegovine, prihvaćena kod mlađih generacija? Fino, fino. Ja sam zadovoljna.
pretpostavljam da ćete raditi na omasovljenju članstva, znači da je članova što više, imate grupe, vidjeli smo malu i stariju, da li se mislite širiti? Vrlo rado, mi se sami prvo financiramo, znači kroz članarinu, želimo surađivati i uspjećemo u tome sigurno, već smo sad momentalno tražili veće prostorije, to je vrlo teško, kad ti nisi u svojoj zemlji, ali već imamo podršku na ovakav način, na pošten rad, već se pojavljivaju ljudi koji nam žele pomoći i sami naši ljudi koji imaju svoje firme, koji nas žele podržati, a i roditelji posebno naše djece. Iz emisije Pozdrav rodnom kraju, želimo vam puno uspjeha u budućem radu i naravno očekujemo još neke nove nastupe i koreografije. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala i vama i pozdrav posebno Sandžaku, a posebno ovoj krajini, to jest Bosni i Hercegovini cijeloj. Pozdrav rodnom kraju. Pozdrav rodnom kraju.